Psalam 111. Pohvala Božim dijelima. Hvalit ću Jahu svim srcem svojim, u zboru pravednika, u zajednici njihovoj. Silna su dijela Jahvina, nek razmišljaju o njima svi koji ih ljube. Sjajno je i veličanstveno dijelo njegovo, i pravda njegova ostaje do vijeka. Čudesima svojim spomen postavi, blag je Jahve i mirosrdan hranu dade štovateljima svojim, dovijeka se sjeća svoga saveza. Silna dijela svoja objavi svom narodu, u posjedim dade zemlju pogana. Dijela ruku njegovih vjedno su i pravednost, stalne su sve naredbe njegove, utvrđene za sva vremena dovijeka, sazdane na istini i na pravdi. On posla spasenje svom narodu, save svoj postavi zauvijek, sveto i časno ime njegovo. Početak mudrosti, strah gospodnji, mudro čine koji ga poštuju, slava njegova ostaje do